Milan Milošević i Jovana Jeremić čini se stavili su tačku na svoje dugogodišnje prijateljstvo, a sudeći po listi prijatelja na Instagramu šuškanja su tačna. Naime, kolege i dojučerašnji prijatelji otpratili su se sa popularne društvene mreže. Podsjetimo u novom izdanju emisije premijera, voditeljka jutarnjeg programa Jovana Jeremić otvorila je vrata svog novog doma, a na pitanje o zanimljivoj slici sa inicijalima njenim na zidu, ona je otkrila da je to poklon od prijatelja, kojeg nije imenovala, što je mnoge začudilo budući da se zna da je to poklon za rođendan od Milana Miloševića. Tim povodom se oglasio i Milošević koji je prokomentarisao njeno prečutkivanje njegovog imena. Budući da su prijatelji i budući da se zna od koga je poklon Jer i sam Milan ima sličan ukras na zidu svog doma Sve razumem, meni je najbitnije da je izjavila da je to poklon od jednog prijatelja i to je dovoljno Celom Pinku je zabranjeno da komunicira sa mnom kao i učesnicima Realitija nekom direktno, nekom indirektno Poštujem njihovu politiku poslovanja svakako Međutim, da ne cvetaju ruže u njihovom prijateljstvu pokazuje i naprasno otpraćivanje sa Instagrama. Tim povodom su kontaktirali Milana dok se Jovana nije javljala. Ne zanima me iskreno kome prati na Instagramu, ako ne, na večeri sam, rekao je kratko Milošević.